Dobar dan i dobrodošli u Anđeosku kuhinju. Za današnje kulinarsko druženje pripremit ćemo jedan desert pod nazivom slavonski šešir. Zato su nam potrebne sljedeće namirnice. Jabuke, namaz od žira, jaja, orasi, smjesa za palačinke, šećer i meko brašno. Prvo ćemo ispuhati jabuke u smjesi za palačinke. Jabuke su spremne za paniranje, umačemo ih u smjesu za palačinke i pržimo u dubokom ulju par minuta. Sad ćemo napraviti klasičnu piškotu, koliko brašna, toliko šećera, toliko jaja i na kraju dodamo jednu žlicu oraha. Sad ćemo izraditi bjelanjke, izraditi ostatak smjese, sve skupa spojiti i sipati u kalup za mafine. Smjesu ćemo napuniti u kalupe za mafine i peći na 180 stupnjeva oko 20 minuta.
Dok se biskvit peče, rastopit ćemo čokoladu za preljev. Šokački šešir je gotov, anđelska kuhinja, do sljedećeg viđenja, želim vam dobar tek.